izmjenama poreze, da bi na drugoj strani ostavili mogućnost da same određuju na neki način unutar određenog raspona stopu poreza na dohodak i da naravno povećavaju turističke rente. Je li to dovoljna kompenzacija? Pa ne, vi vidite jednu drugu stvar. Znači, vlada je prebacila odgovornost za preživljavanje na jedinice lokalne samouprave. Ja ću vas podsjetiti jednu stvar, oni koji su kvalitetni, već su ukinuli prirez. Miro Bulj u Sinju, grad Sinj nema prireza. I funkcionira. Dakle, to nije problem. Meni je problem jedna druga stavka koja se onako podvlači, a da to ljudi možda ne primijete. Dakle, ako vi nekome tko u ovom trenutku teško može funkcionirati kao lokalna samouprava, ukinete prirez. On nema drugih izvora. Oni će povećati druge stavke, što će opet doći na naplatu tim ljudima koji žive u tim lokalnim samoupravama. U konačnici, oni će dobiti 60 eura veću plaću, ali će dobiti troškove života 60 ili 100 eura. Pa će u konačnici biti isto ili gore. To je ta navodna epohalna reforma poreznog sustava i povećanja plaća. Dobit ćete na svom računu 60 eura, a onda će vam ti 60 eura ispariti kroz troškove života koje će vam se povećati. Prelijevanje šupljeg u prazno. Nemate drugi pitanje. Evo, može kratko, uglavnom kratko su vam najavili da će povećati promet, da će povećati cijenu dječjih vrtića, i to drastično. Hoće li tu građani uopće da moći nekako manevrirati između tog povećanja i troška? Ali to je, to što govorite je poanta svega ovoga što sam izrekao. Ovo nije povećanje plaća, ovo je prelijevanje šupljeg u prazno. Građanima neće ostati ništa. Ovo nije način na koji će vam rasti plaća. Vi imate danas jedan veliki problem u Hrvatskoj. Na njega upozoravamo cijelo vrijeme. Je li plaće trebaju rasti? Trebaju. Znate zašto? Po Državnom zavodu za statistiku broj ljudi u Hrvatskoj koji je u siromaštvu ili na pragu siromaštva je narastao. Kažu 20%. Kad uzmete razinu plaća danas i razinu plaća prije i troškove života, to vam je i više, to vam je 25%. Ali jedan bitan podatak ljudi ne gledaju. Na Državnom zavodu za statistiku danas 45% obitelji u Hrvatskoj, dakle gotovo 50% obitelji u Hrvatskoj, ne mogu riješiti izvanredni trošak koji im se dogodi jednom mjesečno, a on nam se računa izvanredni trošak od 350 eura. Dakle, pola obitelji u Hrvatskoj, ako im se dogodi izvanredni trošak mjesečni, popravak auta, dječja ekskurzija od 350 eura, trebaju dizati nenamjenski kredit ili posuđivati novce. To je alarmantni podatak. Kako vlada na to reagira? Prelijevaju šupljeg u prazno. Puštaju općinama, gradovima da oni dižu druge troškove. Ne bave se rastom plaća onako kako bi trebali. Našim zaposlenicima dopuštaju 120 tisuća radnika izvana. Našima govore auf Wiedersehen. I našim obiteljima govore auf Wiedersehen. Puštaju 120 tisuća radnika bez da kontroliraju uvjete. Da ih se doslovno ne iskorištava, ja ću ovako doslovno reći, kao stoku. I dok ide, ide. Ali neće ići dugo. Ja ću vas pitati još jednu stvar. Po procjenama trendova koje danas imate prisutni, znate koliko do kraja stoljeća će Hrvatska imati stanovnika? Po istraživanjima. 2,1 milijun. Tko će, kad još dodatno smanjite davanja za mirovine, tko će to financirati, mirovinske stupove? Mi ćemo ući u slijepu ulicu. Umjesto da budemo zemlja, država u kojoj postoji proizvodnja visoke dodane vrijednosti, zemlja obrazovanja, viših plaća, mi ćemo biti država usluga stranih umirovljenika, niskih plaća, od kojih će svako bježati glavom bez obzira.
I to je slijepa ulica u koju smo ušli. Zato vam i govorim, vlada bi trebala promijeniti pristup što se tiče rasta plaća. Trebali bi se brinuti za pravosuđe koje nam je katastrofalno, za promjene poreznog sustava, pa nigdje u svijetu nemate situaciju u kojoj se porezni sustav mijenja 10 puta u 3 godine. Pa neće vam investitori to doživjeti kao nešto povoljno, dobro, sigurno. I tako dalje, i tako dalje. A ništa se od toga, nažalost, ne radi.